tajne službe vam nisam, neću nikad komentirati kao Italijan, što je ovako šarlatanski, kad sam mi rekao da to ugrožava nacionalnu sigurnost. Ja sam priopćenju napisao da će za moguće posljedice svu odgovornost morat preuzeti ona grupa bezveznjaka koja ispisa toga stoje. To je sve. Rekli ste da će staviti metu na leđa Hrvatske? Moguće. Je li to dakle, znak da je, uzroka, da je ugrožena sigurnost? Moguće, ali to je zaključak koji u ovom trenutku izvlači 90% hrvatske građane. 9-0. 85%. Pretjerujem. Znate da je pretjerujem. Dakle, tako vam takozvana ulica, ali ne ona, ne šljaka, nego baš ona ulica, dakle Main Street, tako razmišljati. Dinos guraš mu, to radiš za osobne račune. Ali sve se radi za osobne račune. I to slikanje sa Djokovićem, kojeg ono, cijenim kao sportaša i u principu sam na njegovoj strani, tako je. Tako je. Jer se istovremeno obračunavaš sa saborskim zastupnicima koji su glasali protiv uvlačenja Hrvatske u rat i obuku vojnika za rat u Ukrajini, zato što gledaju hrvatske interese, ali ti nemaš problema. Okolo se naslikava sa ljudima koji su apsolutno, transparentno i otvoreno na strani Moskve. Ti nemaš nimalo morala reći. Nimalo.